Što povezuje Henrija VIII, britanskog kralja koji se odvojio od pape, čija se 500. obljetnica obilježava nizom izložbi u Londonu, i Marka Marulića Splićanina. Knjige, Marulićeve teološke i religiozne knjige o kojima se govorilo na simpoziju u Britanskoj knjižnici. Henry se Maruliću vraćao u više navrata ne bi li našao argumente za rastavu braka i prekid s Rimom. Tragao je za smjernicama za novu anglikansku crkvu. Britanska knjižnica ima 86 Marulićevih knjiga iz različitih izdanja, od onih najranijih i jedan njegov rukopis. Neke su prvi puta izložene javnosti. Ono što mene posebno veseli što smo uspjeli spojiti, dakle, hrvatske i britanske znanstvenike koji su iz nekoliko zaista različitih perspektiva uspjeli na, čini mi se, zaista razumljiv i zanimljiv način predstaviti javnosti što se novo zna o Maruliću i kakve su njegove veze sa Velikom Britanijom. Ali ono što je meni osobno bilo ovdje najveće iznenađenje jest kad je kolegica iz British Library definitivno potvrdila ono za što su do sada ljudi sumnjali, da je Henry VIII zaista pisao o ovim Marulićevim knjigama. Ima puno neistraženog i kod Henrija i kod Marulića, što bi u buduće moglo postati temelj suradnje britanskih i hrvatskih istraživača.